Ako osjećaš da trebaš nešto započeti, slušaj sebe. Slušaj sebe. Nemoj tražiti odobrenje drugih. Većina ljudi živi život tražeći potvrdu od drugih, ali tvoj put nije tuđi put. Prvo se zapitaj, jesi li jasna prema sebi? Jesi li sigurna da to želiš? Ako jesi, onda kreni. Čak i ako ti svi kažu da si u krivu. Ne odustaj. Snaga nade te vodi čak i kad padneš. Sjeti se da je Thomas Edison 999 puta pogriješio, ali je 1000. put uspio. Tako i tvoji neuspjesi, oni su tvoja lekcija, tvoje učenje, tvoja škola, to je iskustvo, to nije pogreška. Na kraju svaki pad vodi prema tvojoj istini. Pozivam te da se uključiš u moj mentorski start, da radiš s nama na tijelu, umu, emocijama, disanju, prehrani. Ludo. Opis profila, tamo je link. Ko zna, možda ti se svidi.